za biranje veleposlanika, dakle pozivate na razgovor, ali jesu li uvjeti da 50-50 ostane i dalje? Nikad to nije bio uvjet. Sad ja vas moram ispravljati, dakle 50-50 je načal, ali šta je Plenković jučer slagao, nekoliko stvari je slagao, dakle on laže. I to laže bez da treba, to su stare udruške metode. Dakle, kompromitiraj, ubaci nemir, pomutnju, udri na obitelj, pa onda optuži drugoga da udara. Kakve 50%? Postoji odluka vlade koja je na snazi. Što stoji u toj odluci vlade? Kao politički novinar to ste davno trebali znati, jer postavljate takve... Koje se pozivaju čak i na tu vašu odluku? Nije to naša odluka, ta odluka je pravosnažna, ona je na snazi, nitko je nije stavio van snage. Komu je priječio da je stavio van snage? Mogao je napisati u toj odluci, u svoj novoj odluci, kojom bi anulirao moju odluku, moje vlade iz 2013. koja je izbalansirana i, rekao bih, pametna. Jer uzima u obzir postojanje dvaju čimbenika, dvaju faktora, predsjednik i vlada, koji na tome surađuju. Zašto je ta odluka i dalje na snazi? To je opći akt po kojem si dužan postupati. Svatko je dužan držati se ustava i zakona. To super zvuči. Naravno, ako si u HDZ-u, to za tebe ne vrijedi. Jel' tako? Dakle, šta piše o toj odluci? Da će se provesti konzultacije. Kako izgledaju te konzultacije? Tako da mi dođeš s nekom listom. To nisu konzultacije. Konzultacije su diskretne. I na kraju zajedničko je tvrdimo ne. Dakle, vršiš pritisak na mene, dolaziš mi s nekom listom koji si sastavio u središnjici HDZ-a. 70% ministarstva je postalo HDZ. I inače, apropo ove blesave priče o predsjedničkim izborima, koji dolaze nakon parlamentarnih izborima, što je također jedna ona sitna, neinteligentna spletkica Hanđar komedije. Gledajte, dakle, ja ću osobno učiniti sve, ne znači da ću biti kandidat, da više nikad nitko iz te garniture sa Zrinjevca, koje ne pripadam i od koje sam se izolirao prije više od 20 godina i otišao iz tog sustava, da Hrvatska više ne bude talac tih bezveznjaka. Dakle, to kinji i maltretira Hrvatsku, ti sa Zrinjevca. Ljudi koji su u stvari nekompetentni i nepripremljeni za državničke poslove, nego su za diplomatsko časkanje. Dakle, u Hrvatskoj je naprosto postao de rigueur. Dakle, ono, po pravilo je da moraš biti sa Zrinjevca, da moraš biti iz nekakve ekipe Mate Granića, koji je pak Tuđman uradio iza leđa godinama i bio mu totalno nelojalan, a sad se svi pozivaju na Tuđmana, da moraš raditi tamo da bi bio kandidat za premijera, za predsjednika, to je krivo. Dajte mi nekog, ono, ne znam, iz vojske, dajte mi nekog iz ono poljoprivredne zadruge. Samo ne Zrinjevac. Molim vas, kao Boga. Dakle, ono, to je naprosto, kako da kažem, to je, nije košar. Ne može. Pa ne bi trebali dolaziti karijerni diplomati umjesto političara? Kako to je zemlje sa sam rekao sam? Samo ne Zrinjevac, većina njih dolazi... Govorim o tome, govorim o najvišim državnima. Jeste slušali što sam rekao? Čini mi se da su drugi shvatili. Dakle, govorim o državnom vrhu. Iz tog prljavog Zrinjevca, tog kokošinjca, mislim, ono, nekompetencije u stvari. Dakle, ima tamo sjajnih ljudi, ali za posao koji rade. To je obična diplomacija. To je kavica, pekica, bilješkica. Mnogi rade. Mislim, ima ljudi koji su vrhunski školovani, ali ih se prodaje kao mađioničare. Dakle, ko je trenutno u vrhu hrvatske politike da nije bio na Zrinjevcu? I da nije bio vezan uz HDZ. Osim, ja nisam. I otišao sam prvi, davno. I došao među prvima, prije Plenkovića.